Braćo i sestre, kad čitamo Bibliju, odnosno povijest spasenje i kad vidimo kako Bog intervenira u povijest svog naroda da bi ga privukao sebi, mi vidimo da Bog to radi na jedan vrlo zanimljiv način i skoro uvijek to se događa preko začeće djeteta, preko jednog braka, odnosno preko jedne obitelji. Ja mislim kad moćnici ovoga svijeta smišljaju kako pobjeđivati, odnosno unaprijediti svoj utjecaj u političkoj sferi, ne znam već, oni možda imaju druge planove, ali Bog to čini preko brak i obitelj. Danas nam crkva daje prvo čitanje iz knjige Postanka i vidimo jedan od prvih takvih obitelji, brakova, gdje Bog intervenira. I tako počevši od Abrahama, zapravo počevši od početka, jer mi vidimo da povijest spasenja, odnosno Biblija, počinje sa jednim brakom, naravni brak između Adama i Eve, koji brzo dolazi u jednoj krizi preko jednog grijeha i onda Bog opet intervenira preko jedne obitelji, to je u tom slučaju Noina obitelj, i tako dalje, i tako dalje. Sve do ove kulminacije, odnosno brak i obitelj, sve te obitelji, Marije i Josipa i rođenje Isusa Krista. I to jako puno govori. I jako je zanimljivo, sa rođenjem Isusa Krista, njegovo začeće i njegovim rođenjem, započinje otkupljenje čovječanstva. I nakon takvih dramatičnih, usudim se reći, kozmičkih događaja, dakle, gdje je vječna riječ, druga božanska osoba, takozvani vječni logos, Isus Krist, uzima tijelo, utjelovljuje se u jednoj obitelji i na taj način započinje taj proces našeg otkupljenja, a kulminacija će se doživjeti na Kalvariji, u smrti Isusa Krista i njegovo uskrsnuće. Dakle, kad vidimo ove dramatična djela i nakon svih dramatičnih događaja oko njegovog rođenja, ovako Luka zaključuje sve to i kako se nastavlja to otkupljenje. Kaže, kad obaviše sve po zakonu Gospodnjem, vratiš se u Galileju, u svoj grad Nazaret, a dijete je raslo, jačilo i napunilo se mudrosti i milosti je Božja bila na njemu. Drugim riječima, nakon ovih dramatičnih događaja i njegovog rođenja, nastavlja se takozvani taj skroviti dio Isusovog života. Skoro 30 godina anonimnosti. Zašto je to važno? Zato što većina od nas, kad bi ja krenio redom, svi smo mi negdje u ovom glomaznom svijetu anonimci. Povijest nas neće upamtiti. I možda netko je utjecajniji od drugoga, ali vjerujte mi, nakon smrti povijest nas ne pamti. Međutim, i Isus Krist je taj dio našeg života preuzeo na sebe, skrovitost, neznatnost, anonimnost. I gdje i kako? U sklopu jedne obične radničke obitelji. I zato ova zadnja rečenica, dijete je raslo, jačalo i napunjalo se mudrosti i milost je Božja bila na njemu. I vraćaju se u Galileju, odnosno u Nazaretu. A Galileja inače je sinonim za svakodnevnicu. I dijete raste. I Isus će tek nastupati još za 30 godina. Do duše Luka nam daje jedan mali detalj iz njegove 12. godine. I eto one obične obitelji dolazi u hram slaviti Boga, prinijeti žrtvo i tako dalje. Dakle, evo, Bog preuzima obiteljski život zapravo. Bog se očituje preko braka i preko obitelji, što zapravo posvećuje svaku našu obitelj. I vjerujte mi, najveći utjecaj i
najvelečanstvenije stvari koje mi možemo zapravo učiniti jest pošteno, iskreno živjeti obiteljski život. To ne zvuči dramatično i teško je napraviti filmsku scenu o tome, ali Bog je tako odlučio. Zato, braćo i sestre, svi mi dolazimo iz jedne obitelji i nemojmo podcjenjivati ulogu svake obitelji. U obitelji mi učimo kako dijeliti stvari, u obitelji učimo kako se žrtvovati, u obitelji najvažnije učimo kako ljubiti. Kako će reći Ivan Pavao II, brak i obitelj je škola ljubavi, mjesto gdje učimo kako ljubiti. I Bog je odlučio na taj način nas pohoditi i očitovati svoju slavu u sklopu jedne obitelji. Zato crkva danas slavi u sklopu ovo božićno vrijeme i božićne osmine svete obitelji Isusa, Marije i Josipe, dajući dostojanstvo obiteljskom životu. No pogledajmo malo današnje evanđelje i možemo nešto naučiti o ovoj obitelji, odnosno ugledat se u ovu svetu obitelj. I moram priznat, oni imaju prednost, dakle, blažena djevica Marija koja je bezgrešno začeta i sin Boži. Međutim, ta obitelj dijeli mnogo toga što i mi proživljavamo. I prvo što možemo vidjeti u toj obitelji, oni su bili bogobojazni. Oni su se držali tradicije svoje i svojih običaja, odnosno držali su se zakona onog vremena. Drugim riječima, su bili skromni i jednostavni. I vršili su ono što je propisano. To vidimo u ovim prvim rečenicama kako više puta se spominje kako što piše, propise zakona se drže. U ovom slučaju drže se dva propisa gdje svako muško prvorođenče da se posvijeti Gospodinu. Dakle, oni skromno i ponizno prinose svoje žrtve. Drugo što naučimo od njih, oni su bili skromni i siromašni. I drugim riječima, proživljavali su krize. Prvu krizu koju su proživjeli jest kad su morali bježati u izbjeglištvo, odnosno nakon krvavog pohoda Heroda. Dakle, mi vidimo u ovoj obitelji krize. Mi možda nećemo doživjeti krize koje ovu obitelj ima, koje ova obitelj imala, sveta obitelj, ali imamo svoje krize sigurno. Ali su ustrajeli. A zašto su ustrajeli? Zato što su oči uprte u Isusa Krista. Zato, braćo i sestre, koju god krizu imate i s kojom god prtljagom ste došli duhovnom danas, ljutnja ili hladnoća ili ne znam što tišti vas, evo, okrenite se Isusu, okrenite se Bogu. Marija i Josip su imali Isusa u obitelj. Braćo i sestre, okrenite se Bogu, imamo Euharistiju, imamo Isusa u sakramentima, u kriznim trenucima okrenimo se Bogu. Ovdje nemamo naznake da je kriza prošla, ostala je kriza, ali kako se drugačije živi kad imamo oči uprte u Isusa Krista. Treće što možemo vidjeti u ovoj obitelji, koja je zaista posebna obitelj, dakle ovdje kaže svako muško prvorođeno neka se posvijeti Gospodinu. Drugim riječima, kad god bi se sin rodio, prvorođenac sin, to znači najstariji sin, Židovi su imali taj običaj da ga prikažu Gospodinu. I po nekoj naravi, ako čitamo knjigu Izlaska i knjigu Postanak, svaki muškarac, pogotovo prvorođenac, je bio svećenik. No, nakon što su pali u grijeh na podno brda Sinaja, Bog Jahve odlučio da svećenstvo spada samo na Levite, odnosno na Aronovo pleme Levite. I od tada Židovi bi morali prikazati tog sina, budući da on ne može biti svećenik i ne pripada tom plemenu, oni su morali otplatiti dug svećenicima. Drugim riječima, platili bi u novcima ili u naravi ili u životinji, ne znam što već, da se uzdržava hram. Ali ovdje je zanimljivo, Luka izostavlja taj detalj, nego oni prikazuju janje, evo, Isusa Krista. Ovdje mi vidimo zapravo Isus postaje, započne njegov svećenički život i kao što je Ivan Pavao II rečio, nisu janje prikazali jer on ono pravo janje, nego su jaganjca Božjega prikazali. I zapravo ovdje vidimo Isusov poziv. Brak i obitelj je mjesto gdje se otkriva poziv i zvanje u životu. Braćo i sestre, ovdje također vidimo poštovanje prema starcima. Dakle, današnje evanđelje je toliko duboko.
mi vidimo Šimuna, mi vidimo ovu Anu proročicu iz Ašerova plemena, koji je inače izgubljeno pleme. I zanimljivo kako Isus pohodi ovaj hram danas, kako ga Marija i Josip prikazuju, evo, mi vidimo neko je pronađen iz Ašerovog plemena. Ovo je važno zato što, evo, ovdje vidimo poštovanje prema našim starcima. Ovo je, danas je odlična prilika da posjetimo, odnosno da se prisjetimo naše starce. Moram priznati, ovih dana obilazimo naše obitelji i velika vam hvala na vaše gostoprimstvo. I kako pogađa čovjeka kad vidimo napuštene starce. Braćo i sestre, usudim se reći da je to grijeh vapijući u nebo kad napuštimo svoje roditelje, odnosno kad naše bake i djedovi su otuđeni, kad su usamljeni. Evo, nemojte dopustiti da se to dogodi. Mi ovdje vidimo dostojanstvo staraca, jer upravo Šimun starac i Ana, koja je bila u 84. godini, evo, imaju svoje dostojanstvo. Ovdje vidimo preko ovog evanđelja baš dostojanstvo cjelovite obitelji. I na kraju, braćo i sestre, mi vidimo zapravo da Bog koji je izabrao obitelj, da je to povlašteno mjesto rasta u svetosti. I zato, evo, stavite Isusa Krista u svom životu, u središtu obiteljskog života i vjerujem da će i naše brakovi obitelji biti mjesto ljubavi i mjesto svetosti. Amen.